Na godišnjoj sjednici općinskog vijeća Tomislavgrad usvojen je prijedlog proračuna za 2024. godinu. Proračun je usvojen preko 21 milijun maraka s puno novih investicija, 8 milijuna maraka samo za kapitalne investicije, infrastrukturne radove, nastavak sufinansiranja prve nekretnine, samo za dječije vrtiće skoro 900 tisuća maraka, za prijevoz učenika 750 tisuća maraka, izgradnja mrtvarce na groblju Karaula, kružni tok u gradu, širenje kanalizacijske mreže Bobara, širenje linija vodovodnih u naseljima kod Tomislavgrada, distribucija vodovoda prema Mesihovini, lokalne ceste od Mokronoga do Oplećana, Skuk Lug, Sarajle, Letka, Vedašić i tako dalje, za projekte u Šujici, završetak doma Stjepan Radić, spomen obilježje, ceste u Buško-Oblatskom kraju, strategija jedna ići u izradu razvoja turizma s master planom za Buško jezero, nastavak izgradnje ceste prema Roškom polju i tako dalje, mnogo toga. Evo pozdrav Pro TV, evo proračun je neki 21 milijuna i nešto, žalosno je što ni jedan amandman od oporbenih vijećnika nije vladajući htjeli da usvoji. To je stvarno žalosno, tolikim financijskim sredstvima, znači da se ne uvažava niko nego samo vladajući. Evo ja osobno sam tražio 3 amandmana, evo 2 bi spomenuo, znači tražio sam pomoć, jednokratnu novčanu pomoć umrlim vojnskim braniteljima da se osigura 2000 maraka na ime sahrane i pokupa. I nisu htjeli da to uvršiti. Kad daje se s ove donacije, s ove razine, s one razine, pa mi smo ta razina koja bi trebala prva da reagira, pomogne svojim braniteljima, a ne samo pričati puna usta branitelja samo kad su izbori. Drugi amandman ću spomenuti, znači što se tiče Centra za socijalnu skrb. Znači, tu dolaze dosta ljudi sa svojim potrebama, znači za lijekove, liječenje, komisije, plać, struje, stvarno tu je najugroženiji dio stanovništva općine Tomislavgrad dolazi. I tražili smo se osigura neka sredstva od 1.500 maraka mjesečno, jer oni, koliko ja imam informaciju, samo od županije dobije 1.000 maraka. Šta je to na uliku i duvenski narod? I nisu usvojili taj amandman. I tražio sam još za mjesne zajednice, znači za svakoj mjesnoj zajednici osigura bar 1.000 maraka, jer imaš troškova, struje, računa, vođenja i tako, i to nisu usvojili. Pravdanje na neki drugi način, glavno, žalosno je od vladajućih što ni jedan amandman oporbenih vijećnika niste usvojili. Do završetka tekuće godine dijeli nas još nekoliko dana, stoga donosimo komentar na izvršenje proračuna za 2023. godinu. Izvršenje proračuna je dobro, s tim da morate voditi računa da je u nas samo ove godine građevinska sezona trajala, odnosno kiše su bile do 15.6. i počele već 19.10. i evo bile sve do neki dan, tako da smo doslovno imali građevinsku sezonu od 4 mjeseca, ali evo danas pred sami Božić je lijepo vrijeme, pa je čak danas ulice se asfaltirale, dobar dio radova je urađen, naravno ima problema izvođači s radnom snagom, ali sve u svemu to ide, tako da evo moram naglasiti da smo danas imali i rebalans proračuna, također smo javnom komunalnom poduzeću osigurali dio grant sredstava za nabavku koji su već imali traktor, malčera, da bi oni što još više proširili svoje usluge i ostvarili što više samostalnog prihoda bez pomoći općine. Povećali smo tekuća sredstva za naš starački dom, jer moram naglasiti kolika je važnost našeg staračkog doma za starije, jedina javna ustanova na području Hercegbosanske županije. Povećali smo sredstva za kulturni informativni centar, radio i tako dalje. I evo, znači, za izvršenje proračuna od 2023. imate li neki komentar? Pa, zadnji put sam rekao što se tiče izvršenja, problem je uvijek ovo hidroakumulacija, sa šta će biti, oni govore ima od prošlih godina skoro 5 milijuna, ali nije odrađeno groblje Kraula, nije odrađeno ovo, neki stvari koje nisu odrađene i normalno da se to obuče i prebaciva se u sljedeću godinu. U oči godišnje sjednice općinskog vijeća na pročistaču otpadnih voda upriličena je kratka prezentacija za općinske vijećnike o radu istoga. Pročistač koji je samim krajem završetkom, trebamo još od Federalnog ministarstva poljoprivrede
koji treba sklopiti aneks ugovora s nadzorom da bi okončali situacije. Danas smo organizirali za naše vijećnike posjet pročistaču, dolje ih je operater, odnosno voditelj pročistača, dočekao, prezentirao im rad pročistača, kako to funkcionira, jedno jako dobro iskustvo za naše vijećnike. Nažalost, nisu vijećnici bili i često puta oni u svom neznanju na vijeću nastupaju, a ne znaju konkretno stanje na terenu, tako da ovo danas bilo jako dobro, a evo imaju prilog na ProTV-u da vide konkretno o čemu se radilo. Sa usvojenim prijedlogom proračuna, nešto većim od 21 milijun konvertibilnih maraka, općina Tomislavgrad ulazi u novu godinu gdje nas čekaju nove ideje i projekti.